然后又被外面警察。Čekajte, iza oba tvoje mladosti, kada si najranjivija, ali lepota tvoja ne posustaje, to me i raduje i tišti. I u čekanju luta kroz gustiše sećanja, loveći trenutke u tebi koje ređam u svoj herbarijum stihova, i u lutanju pitam se gdje je početak, a gdje je kraj tebe u meni, jer izgubio sam sebe negdje na putu, osvrćući se za tobom.